Željku Dadiću potvrđen treći mandat na čelu Županijske lučke uprave. Na natječaju nije imao protukandidata. Gradonačelnik najavio značajne promjene u Gružu kao dio projekta kojim se nastoji očuvati grad. Donosimo reakcije stanovnika tog dijela grada. Stanovnici Zlatnog potoka uskoro bi trebali dobiti trgovinu s osnovnim potrepštinama. Grad će subvencionirati poslovanje. Oni sad trebaju poslati službeni zahtjev prema gradu Dubrovniku. Na osnovu tog zahtjeva će grad Dubrovnik naravno krenuti dalje u samu realizaciju. Poštovani gledatelji, dobar večer u Dnevniku Dubrovačke televizije. Prvi donosimo. Danas je održana sjednica Upravnog vijeća Županijske lučke uprave Dubrovnik, na kojoj je po završetku natječaja izabran novi stari ravnatelj Željko Dadić. Kako doznajemo, Dadić na natječaju nije imao protukandidata, a ovo mu je treći mandat na toj funkciji. Najvažniji projekt u mom osmogodišnjem mandatu je izgradnja komunalne lučice u Batali. Prva faza postavljanja pontona i rješavanje problema komunalnog veza za naše sugrađane, 500 vezova. U budućem razdoblju mogu naglasiti da evo ishodili smo građevinsku dozvolu za luku Donje Čelo, gdje očekujemo financiranje od EU fondova u iznosu 85%, 15% iz državnog proračuna, gdje očekujemo potpisivanje ugovora kroz nekakvih 15 dana. U sklopu projekta Respect the City predviđeno je uređenje Gruža s naglaskom na smanjenje prometa. Što o tome misle stanovnici tog dijela grada, donosimo u prilogu. Projekt Respect the City ili Poštujmo grad uključuje više skupina projekata. Najveći među njima odnosi se na Gruž. Iznimno vrijedna kulturna baština na kojoj toj lokaciji postoji, kao što su primjerice Ljetnikovci, gdje bi se ostvarila otvorila vrata one priče Dubrovačke republike, odnosno Dubrovačke rivijere kao cjeline sa svim onim sadržajima koje ona ima, kako bi u stvari na taj način odmakli pritisak ljudi sa povijesne jezgre. Velike prometne gužve posebno su vidljive na obali Stjepana Radića, a iako postoji prometna studija iz 2012. ona više nije provediva. Gradske službe analizirale su trenutačno stanje i zaključile kako je nužno smanjiti opseg prometa u tom dijelu grada. Dakle, ne prometno središte, ne prometni koridori koje našu djecu u trećem osnovne uče kako je Gruž prometno i trgovačko središte. Želimo da to postane jedno urbano središte grada sa svojim pješačkim zonama, sa svojom tržnicom koja će biti svjetska atrakcija. U Gružu postoji niz problema, a to najbolje znaju stanovnici tog dijela grada. Pa ja ne znam, ja bih voljela da je sve fino svuda uređeno i namješteno, a to je njihov problem, oni neće nas slušati. Ja vam to iskreno kažem da neće. Pa navodno za parkiranje, najviše parkiralište. Pa to je najviši problem i ove gužve od ovih kruzera, to je najviši problem sada momentalno. Promet, izoliran, promet, evo. Nema pa problem parkinga, svega ostaloga. Što se tiče parkova, jesu li dovoljno uređeni? Što se tiče povijesnih vrtova, mislite li da bi se oni trebali oživjeti? A još, malo, trebalo bi. Ipak još treba. Podsjetimo, iz gradske uprave najavili su smanjenje broja gostiju s brodova na kružnim putovanjima sljedeće sezone, a time bi se do nekih dugoročnijih rješenja bar dio želja naših sugrađana mogao ispuniti. Pojedini planovi iz projekta Respect the City naći će se kao prijedlozi na sjednici vlade koja će se na blagdan Svetog Vlaha održati u Dubrovniku. Jako orkansko jugo koje je proteklih dana puhalo na širem dubrovačkom području, prema tvrdnji građana napravilo je štetu na Malom Ulu u gradskom portu. Međutim, iz Županijske lučke uprave tvrde suprotno. Kako tvrde iz Županijske lučke uprave Dubrovnik, građani im nisu uputili nikakvu prijavu o potencijalnoj šteti, napuhnuću ili potonuću Malog Mula. Pa mi nismo dobili nikakve dojave na tu temu. Možda se ljudima učinilo, budući da je bilo veliko jugo i da je došlo do plime, da je se dogodilo potonuće Maloga Mula, ali evo, mi stvarno nismo imali nikakve dojave. Mi ćemo pogledati kad se smiri ovo nevrijeme, da li je bilo kakvih oštećenja i ako bude, mi ćemo djelovati. Ravnatelj Županijske lučke uprave podsjetio kako je posljednje veliko oštećenje bilo 2003. godine. Riva je napravljena, tako reći, u novom obliku. Sanirano oštećenje i mali i veliki mul i dio koji se odvojio između Malog i Velikog Mula, tako da što se tiče toga nemamo nikakvih novih ulaganja u ovom dijelu.
Dadić je dodao i kako njihovi djelatnici redovito obilaze gradski porat kako bi na vrijeme mogli ukazati na potencijalna oštećenja. Odabran je vizualni identitet obljetnice 2019. Orlandova godina. Detaljnije u informativnom bloku vijesti. Turistička zajednica grada već petu godinu zaredom za posjetitelje koji borave u Dubrovniku organizira subotnje zimsko jutro u gradu. Tako će se svake subote počevši od ove 3. studenog pa sve do 30. ožujka 2019. organizirati besplatni razgled stare gradske jezgre s vodičem na engleskom jeziku. Nakon razgleda grada u 11 sati i 30 minuta, ispred crkve Svetog Vlaha turistička zajednica grada poklanja svim posjetiteljima nastup folklornog ansambla Linđo, koji se u slučaju lošeg vremena neće održati. Barijek dizajnerskog studija Šesnić i Turković prvo nagrađeni je rad odabran na javnom natječaju za dizajn vizualnog identiteta 2019. Orlandova godina. Ocjenjivački sud u svom obrazloženju između ostalog navodi da prvo nagrađeni koncept Orlandove godine nastavlja dubrovačku tradiciju nerazmetljivog, elegantnog i skladnog oblikovanja, čime se obogaćuje dubrovačka nematerijalna baština, te da će odabrani vizualni identitet doprinijeti kako prepoznatljivosti same obljetnice, tako i kvaliteti njenog obilježavanja. Odlukom načelnika općine Konavle Boža Lasića povodom blagdana svih svetih parking kraja autobusnog kolodvora u Cavtatu bit će besplatan do subote 3. studenog. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju 1 na 1 urednice i voditeljice Danijele Demarin Hasanović. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Trgovina u Zlatnom potoku, projekt koji se činio poprilično neizvjesnim, uskoro bi trebao zaživjeti, a predsjednik gradskog Kotara Ploče Izagrada Srđan Obad za našu televiziju pojasnio je sve detalje. Mala Spenza, tako je za sada naziv trgovine koja bi se uskoro mogla otvoriti u Zlatnom potoku, koja bi sadržavala ono najpotrebnije za stanovnike. Pa u svakom slučaju bile bi osnovne potrepštine što je nužno potrebno u tom dijelu grada. Mi očekivamo tu dakle, da pokrivamo ulicu Frana Supila, Vlaha Bukovca, to je Sveti Jakov i sami Zlatni potok. Kruh, mlijeko, naresci, bilo bi nešto i povrća vjerovatno, a išli bi na kako smo, imamo osobu koja će to voditi i otvoriti. Ona pregovara sa nekim OPG-ovima tako da bi imali zdravu povrću, zdravu prehranu tu. Iz gradskog Kotara tvrde kako su na ovaj način prepoznali zahtjeve građana tog dijela grada, a lokacija bi bila na dnu naselja Zlatni potok i zauzimala bi do 15 metara kvadratnih javne površine. Znači na spajanju ulice Frana Supila i Zlatni potok, to je u stvari, ajmo reći, javna površina, dio ulice Zlatni potok. Znači onaj mali otočić dolje, isto tako ne bi dizali ni ona parkirna mjesta jer smo našli kraj potoka, točno poziciju u kojoj može stati taj mali kiosk, a na kraju krajeva smo i napravili neka sa fotomontažom idejna rješenja da vizualiziramo sami projekt. To smo na kraju krajeva objavili u medijima i poslali gradu. Stanovnici imaju podijeljena mišljenja. Puno. Tamo mislim da je ovdje opasno. Kad iziđeš, ideš odmah na put. Tamo je već bila na jednom većem i uklonjenom placu. Trebalo bi je tamo staviti. Inače, stvarno je grubo. Stari ljudi idu daleko do ovih osnovnih namirnica, kruha, mlijeka. I mislim da je to jako dobro. Meni nije malo. Zato što nikad nije nemao toliko asortimana koliko je potrebno da nešto kupiš, a kruh i mlijeko, mislim, to jedino što može tu opstati. Isplativost trgovine ne bi trebala biti upitna ukoliko se grad Dubrovnik uključi subvencioniranjem. Kroz priključak struje, vode i samog objekta. Jer smatramo da bi to sve uspjelo, trebamo svi nekako družiti snage, da ta butiga što duže opstane, u stvari da opstane apsolutno i da svi na neki način imamo koristi od te butike.
U tijeku je prikupljanje projektne dokumentacije, a gradonačelnik je pohvalio inicijativu Kotara iza grada i službeno najavio podržavanje projekta na gradskom vijeću. Prvo treba zadovoljiti proceduru. Procedura je osnovna, a hoće li to biti točno na ovom gradskom vijeću ili na onom u 12. mjesecu, na jednom od ta dva će biti. Oni sad trebaju poslati službeni zahtjev prema gradu Dubrovniku. Na osnovu tog zahtjeva će grad Dubrovnik naravno krenuti dalje u samu realizaciju. Ali možemo očekivati prihvaćanje ako budu sve u redu? Apsolutno, da. Predsjednik Obade najavio je kako bi trgovina u sklopu svog rada imala i dostavu potrepština starijima i nemoćnima. Povodom obilježavanja blagdana svih svetih na groblju Boninovo te domobranskom groblju položeni su vijenci i zapaljene svijeće za sve stradale u Domovinskom ratu. Tradicionalno i ove godine vijence su položili predstavnici grada i županije. Prilika je ovo za prisjećanje na sve koji su dali živote za domovinu. Ovo je još jedna prigoda prisjetiti se naših palih branitelja kojima smo prvenstveno položili ovdje vijence kao što to radimo u više prigoda tijekom godine, ali se prisjećamo ovim datumima i svih nama dragih koji su preminuli i svih pokojnih koji su nas zadužili na bilo koji način. Dan kad se već tradicionalno sjećamo svih preminulih, danas odamo počast našim hrvatskim braniteljima koji su svoje živote utkali u temelje naše domovine, a i ovi su dani prigoda da sjećamo i svojih najmilijih i obilazimo groblja, nada se ne samo jedan put godišnje, nego i češće kako bi im se zahvalili za sve ono što su za nas u životu dobrog napravili. Osim na Boninovu, počast stradalima odana i na domobranskom groblju. Nadam se da sa ovim činom zapravo želimo podignuti na pijedestal žrtve sve one koji su se tako strasno borili, a mi evo sada tek uživamo u toj domovini Hrvatskoj. Ove godine vijenac su položili predstavnici satnije mornaričko-desantnog pješaštva. A danas smo odali počast svim poginulim braniteljima, znači koji su branili Dubrovnik, i odali smo počast ministru obrane Šimi Đodanu. A danas su tu pripadnici, znači satnije mornaričko-desantnog pješaštva i dva djelatnika iz pomorske baze Jug. Misa zadušnica za sve stradale u Domovinskom ratu služit će se u petak 2. studenog u 18 sati u Dubrovačkoj katedrali. Na današnji dan prije 27 godina, u jutarnjim satima u Dubrovačku luku Gruž uplovio je konvoj Libertas od 29 brodova. Brodovi su nosili dugo očekivanu pomoć okupiranom Dubrovniku koji je bio pod pomorskom blokadom Jugoslavenske ratne mornarice još od 17. rujna te godine. Pa vidjeli ste, ima brojne izjave od generala Marinovića, gospodara Pera Poljanića, svih nas koji smo bili u gradu. Konvoj Libertas je bila prekretnica da Dubrovnik nije sam, da je Hrvatska uz nas, je došao i predsjednik vlade gospodin Gregurić, potpredsjednik vlade gospodin Mravnjak. Od nekoliko branitelja je ostalo u Dubrovniku, donijelo se hrane, a Slobodan Lang, Branko Čulo, Alojzije Prosoli su ostali s nama u gradu. Napravili smo ured Konvoja Libertas, počeli izdavati dnevne novine i Glas iz grada, organizirali prognanike, izbjeglice, popis, pokrenuli kulturni život grada sa umjetnicima, glazbenicima, Stradun je postao život, napravili kafić Konvoja Libertas koji je besplatno davao kavu, sokove svako jutro, tako da je to bilo okupljalište ne samo za ljude u gradu, nego i za branitelje, vojnike, za sve one koji su dolazili i htjeli vidjeti kako prkosi civilni život grada kontra Srba i Jugoslavenske narodne armije. Koja je bila vaša uloga u to doba? Pa ja sam tada sa doktorom Langom bio jedan od organizatora i dolaska u Dubrovnik, jer smo se čuli redovito, tad se mogli čuti. A u gradu sam zajedno sa gospodarom Perom Poljanićem bio šef dočeka grad. Zajedno smo gospod Pero i ja dočekali, pošli na brod Slaviju, javili se gospodinu Gregoriću, organizatorima konvoja, i organizirao sam doček na Stradunu. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik, ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije.